Evo, hvala Marko, dobar dan. Evo, imali smo sastanak parlamentarne većine uoči današnje sjednice vlade koja je između ostaloga, odnosno sjednice užeg kabineta pripreme za sutrašnju vladu, gdje je između ostaloga i nacrt prijedloga izmjene dopuna državnog proračuna, dakle rebalans o kojem je govorio potpredsjednik Marić. Osvrnuli smo se na današnju raspravu koja se odnosi na inicijativu više oporbenih stranaka za izglasavanje nepovjerenja ministru Berošu. Raspravili smo COVID digitalne potvrde, o tome govorio potpredsjednik Božinović i naravno razgovarali smo o rezultatima lokalnih izbora drugog kruga održanih u nedjelju i vrlo je sve bilo dobro, visoki stupanj suglasja oko svih ovih tema i koalicija funkcionirala. Evo, izvolite ako ima neko pitanje kroz mandata ove vlade. Kad govorite o povećanju stavki za zdravstvo ili uključen i dug veledrogerijama? Da. Ukupno se, pa pola ovoga rebalansa se praktički odnosi na zdravstvo. Imaš pitanje? Pitao bih vas, popodne se oglasilo Hrvatsko politološko društvo o vašim izrečnim kritikama na račun stručnog komentatora izbora profesora Dražena Lalića. Pošto su ih osudili, ocijenili između ostalog i kako s obzirom na nesrazmjer moći ovakav napad predsjednika vlade na predstavnika znanstvene zajednice i intelektualca ima potencijal potaknuti osjećaj straha i nesigurnosti kako među znanstvenicima, tako i među medijima. Možete se na to osvrnuti. A isto tako na činjenicu koja se jutro doznala da prvi put gospodina Davora Filipovića je Damirom nazvala HDZ trešnjaka s ovim priopćenjem 10. veljače kada su obavještavali članove da je on dakle kandidat HDZ-a za zagrebačkog gradonačelnika, a to su ljudi koji prate danasku politiku, kako ste rekli jučer. I vaši. Dobro, prvo što se tiče tog priopćenja politološkog društva, dakle, meni je žao da tako nisu reagirali na Milanovićevu izjavu po Polskom, koje su bile puno gore, neusporedivo gore, dakle, ono što sam ja kazao je činjenica, istina. Dakle, javnost, kada gleda pojedine političke emisije u koje se dozivaju komentatori, stručni ili nepristni, ne zna kako ko ima background, za koga navija, kojem ideološkom dijelu političkog spektra pripada, za koga u biti agitira. To, recimo, ja znam i vidim. A ne, nećete mi valjda kontrirati u tezi da nisu svi jednako informirani. I ono što nije u redu, to... Od javnosti. Kažem, ono što nije u redu je da neko ko je predstavljen kao stručni analitičar, zašto dobija honorar, ok, nemam ništa protiv toga da se to plaća, dva dana prije izbora, prvoga kruga, ima tako teške negativne kvalifikacije o kandidatu HDZ-a, a nekoga drugoga gotovo da doživljava svojim. To nije neovisan, nepristran, objektivan način komentiranja izbornog. To nije okej. Okay. Ja ću se tome usprotiviti. Dakle, nije to sad stvar da ja zabranjujem nekome da govori što misli. A onda treba doći reći. Kaže ovo, moja politička opcija je lijeva opcija. Govorim sad za Lalića. Da ljudi znaju kada on govori. Govori profesor, sociolog, što već on danas radi. Da se zna, dakle, da je on komentator koji agitira za lijeve političke opcije. I ako tada u studiju nema nikoga, da bude barem neko suprotan njemu, pa da nešto kaže, onda javnost mora znati, to je taj, on govori na našoj televiziji, pozvan je kao stručnjak, ali on je u biti agitator za lijevu opciju. I gotovo, onda ljudi sve znaju. Onda je to drugo rečeno. Tako će ga ono i doživjeti. A ne da je on kao neutralan, stručan, a da gadi kandidata HDZ-a, hvali neku drugu. Pa ja ću se tome usprotiviti. Valjda mogu ja reći nešto kao političar, što mislim o tome da mi neko kao stručnjak ulazi u politički prostor i u medije i pretendira biti neovisan, a biti gadi jednoga, hvali drugog. Ja mogu li ja sad izjeti našu obranu? Ja vas ništa ne optužujem, ja govorim samo ono pa, što je. Pa, donekle nas optužujete da smo tako nekome dali prostor, u svakom slučaju, dakle, toga dana je bila debata na RTL-u. Točno.
Gospodin Lalić, profesor Lalić je bio u studiju i komentirao konkretno što je izrečeno bilo na toj debati, pa između ostaloga i nastup kandidata HDZ-a. Kandidata HDZ-a koji u toj debati optužio Tomislava Tomašević da je ljen, da nema ni dana radnog staža, da je besmislatno radno vrijeme i isto tako da je izišao iz gradske skupštine kada se glasalo o Blagi Zadnji kao počasnom građaninu Zagreba, što se u međuvremenu pokazalo da nije istina. To je prva stvar. A druga stvar, kraj njega je u tom trenutku u studiju sjedio čovjek kojeg ste vi, kako ste učili rekli, davali pare da vas savjetuje. Krešim imati. Dobro. Dakle, druga strana, ja to tako reći. A vi hoćete reći da je Krešo Maca koji je bio u toj emisiji. Oni su iznosili svoja mišljenja kao ono... Neko ko predstavlja desni politički spektar. Ne, ja samo hoću reći da su bili tamo pozvani... Ili je neovisni komentator s desne strane. Ajmo reći sa lijeve i sa desne strane, okay. Kako se to radi u svim medijima na kugli zemaljskoj. Okay. Ajde, Bože, ako je, onda sam ja u krivu, ako je Krešo neko ko predstavlja desni politički spektar. Pa, više ajmo reći nego profesor Lavić, od kojeg se možda to tako nešto možda je malo, da, možda je malo manje vjerojatno. U svakom slučaju, on se referirao konkretno na nastup Davora Filipovića u četvrtak, dva dana prije izbora, u toj debati. Da, ali se referirao na najbrutalniji način, protiv njega. To je demokracija. Da, u redu, ali Davor Filipović i ostali, tamo su bili kandidati. Oni su akteri u areni, su političke bitke. I oni jedan drugom iznose argumente i kontraargumente, svoje stave. Oni su kandidati, političari, na izboru. Ovaj čovjek je kao komentator koji onda de facto izvrijeđa kandidata HDZ-a u svom komentaru. Pa nije ga izvrijeđa, rekao je samo mišljenje o njegovom nastupu. Super moj mišljenje. U svakom slučaju ja ću govorit, komentirat svakoga. Ivan Radić nije moj kandidat. Nego čini. To ste sad rekao. Nisam to rekao, rekao sam upravo samo sam. Da su ovi bili vaši odabiri. Marko, dajte posjetite gospodina Panjkotu kad ne vjeruje sebi što je rekao. Dakle, to sam vidio nekoliko komentatora, uključujući i Krešu Macana koji je rekao krajnje krivo. Dakle, svi kandidati HDZ-a, koliko je godina, svi su moji. I svi su kandidati lokalnih organizacija. Svi. Da. I koji su dobili, koji su izgubili. Ja samo govorim ono što je bila istina. Prvo. Svi su mediji, uglavnom, pratili četiri utakmice. Zagreb, Split, Rijeku i Osijek. Je li to točno? Je. A imali smo u biti 567 utakmice. A sve se svelo na ankete u četiri velika grada. Je li to točno? To je tako i prije to. Ne zanima me što je bilo prije. Ja vam govorim da je ovdje postojao vrlo jasno vidljiv i izražen napor da se napravi veliki napad na kandidate HDZ-a baš u Zagrebu i u Splitu. I nema toga koji, a da je pratio ovu kampanju budan, trijezan i relativno prosječno informiran, da to nije vidio. Ne postoji takav koji će vam reći da to nije bilo tako. Razumijete? I to su to istine. I to je činjenica. Možete vi zbog toga biti sretni ili nesretni, ali to je tako. Ali kako su onda njih dvojica doživjeli takav neuspjeh, a Ivan Radić uspjeh? Ako su mediji sorotili protiv HDZ-ovih kandidata? Ja nisam primijetio da se napadalo Ivana Radića. Pa da. Nije se napadalo ove druge, nego se zašto samo... Zašto se napadalo baš Davora Filipovića? Nije ga se napadalo. Ne, ne, pa samo mislim se neke pa stvari su se događale u kampanji. Spomenuo je tvornicu cijepila protiv karcinoma, pa se od toga isto nešto radilo. A ovo je bila doslovce ono, jedan lapsus koji se dogodio i isti čas se voditeljica ispričala. Jedan lapsus. Da. Najretelj. Vi ćete vam poslat da vidi koliko je bilo lapsusa i gdje ih je sve bilo. Imamo još nešto. A HDZ Trešnjika samo niste komentirali. Ne znam, nisam imao pojma o tome. U svakom slučaju postoji zasigurno jedan enorman utjecaj koji je na razini CNN-a otprilike, website područne organizacije HDZ-a koji je vjerojatno popravljen istoga dana u odnosu na nacionalne televizije. Mislim da je utjecaj na javnost lila. Znači, da li nam skrenuo, rekao se da je to riječi na sastanku, imate li podatke o tome kolika je zainteresiranost hrvatske javnosti, kako protiče izdavanje? Mislite, od jučerašnje odluke vlade? Tako je. A nemamo neko istraživanje kako je zainteresiranost javnosti, svi koji žele izvoditi, mogu izvoditi putem sustava i građani. Ja sam pokazao jutros, jer sam namjerno htio iskoristiti ovaj pamfletić oporbe protiv ministra Beroša, da ljudi vide da je COVID digitalna potvrda što se tiče Hrvatske spremna danas, mjesec dana prije nego što stupi na snagu članica Europske unije. Ja bih se još vratio Čačićem, je li bilo kakvih posljedica rezultata lokalnih izbora,
ima li ikakvih naznaka, možda nekih nemirnijih vremena u koaliciji ili je dalje sve sjajno? Nema, dakle, mi surađujemo odlično. Ja sam to i rekao, dakle, gospodin Čačić je bio jedan od njih 5, 6, 7 ljudi s kojim sam ja razgovarao telefonski 6. 7. ujutro između 9 i 11. I u podne smo već imali većinu. Ne znam da li su tada bile gotove karmine u restart koaliciji koja je počela 5. 7. u 7 sati. I situacija je takva kakva je. Mi smo si rekli još na početku mandata ove naše druge koalicije, da što se tiče lokalne utakmice, svako igra za sebe i to ne utječe na nacionalnu razinu. Što se tiče svih važnih projekata bitnih za sjever Hrvatske, koji su važni i nama i reformistima, oni će se svi nastaviti i situacija će biti okej. On nema nikakvog termina za nikakav sastanak. Ja sam samo vidio da je, zahvaljujući medijskoj manipulaciji vaše kuće nakon moje jučerašnje izjave, nakon dodjele nagrada za nagradu grada Zagreba, Zagrebačke godine i medalju grada Zagreba, gdje ste skratili moju izjavu i njemu ste postavili pitanje na način kao i gospođi Kekin. Dakle, tako da oni odgovaraju na nešto što ja nisam rekao. Dakle, sad ću ja ponoviti jer vjerojatno idemo live u vašoj televiziji. Dakle, kada ja kažem da je Možemo parafrazirao moju poruku iz 2016. mijenjamo HDZ da bi mijenjali Hrvatsku i na to kažem, vidim da su oni rekli mijenjaju Zagreb da bi mijenjali Hrvatsku, kažem pa ne znam kakvu to Hrvatsku oni vide, koga hoće mijenjati, onu Hrvatsku koja je očuvala radna mjesta, dala 2,9 milijardi kuna za 215 tisuća radnika u Zagrebu, ugovorila 3 milijarde eura evropskih projekata u gradu Zagrebu u zadnjem mandatu, učinila je sve za zdravstvenu sigurnost, osigurala cjepiva, nabavila 25 milijardi eura za EU iduće generacije, višegodišnji financijski okvir ili 683 milijuna eura za fond solidarnosti za obnovu grada Zagreba. Kad pustite to, onda ne bi vaš upit gospođi Kekin ili gospodinu Tomaševiću bio otprilike da ja kažem da je Možemo protiv Hrvatske. Znači, to je medijska manipulacija. Neka fiksacija na mediji. Molim? Zašto ste vi toliko fiksirani na mediji? Ja uopće nisam fiksiran. Vi niste fiksirani na mediji? Ne. Ja da sam fiksiran na medije, mi ne bi pobjeđivali sa 15 županija, dakle 75% županija, 45% gradova općina, nakon onakvog mandata lani, najuvjerljivijom pobjedom HDZ-a u povijesti po ovom izbornom sustavu i ne bi rješavali svoje probleme koje onda nema. Ali vi uporno nama sugerirate što bismo mi trebali raditi, kako bi se trebali ponašati naši urednici, pogledajte malo, analizirajte malo ovo, pročitajte malo ono, dovoljite u pitanje našu vjerodostojnost, dovoljite u pitanje načina na koji mediji općenito u Hrvatskoj funkcioniraju, napadate strukovne organizacije, čovjek pomisli da želite biti urednik nekog hrvatskog medija. Mislim, mi ćemo vam recimo rado pružiti tu priliku, imamo sada jedno otvoreno mjesto za studente do duše, ali kad krenete, uđete unutra, penjete se po piramidi, brzo podođe. Gospodine Krešić, sad već malo idete duboko u sebe. Malo ste, moram priznati, svi skupa postali prebahati. To vi kažete. Ne, ja to govorim kao predsjednik vlade. Kao neko ko nosi malo veće probleme, svakoga dana rješava veće probleme nego vi. A ovo da svi umišljate da možete nastupati ovdje prema meni, profesorski i glumatat, tipa dođete raditi kao student na jednu producentsku kuću iz Luksemburga, to vi sebi objasnite kući po nekakav čavao, pa gledajte tu konju. Dobro? Jednako kao što vi nastupate prema nama cijelo vrijeme, ne znam da li vi sebe vidite kako nastupate, što govorite, koliko vi manipulirate. Na način, vi ste vjerojatno pročitali više od dva članka novinarska u životu i znate što je parafraza, a što je cita. I vi jako dobro znate kako mediji, ostalo ono gledajte pisali maturom pranju, znate kako mediji funkcionuje. Je jedan sitni bezobrazluk kojeg ste si danas dopustili, ali više nemojte. Kolege, hvala. Samo još jedna stvar.